Penzije će biti povećane u ovoj godini i to već od oktobra, rekao je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović. On je istakao da je vlada svjesna činjenice da su penzije male, ali u isto vrijeme radi sve kako bi one bile povećane. Savanović je podsjetio da se od prošle godine penzije isplaćuju iz budžeta, što je omogućilo njihovu redovnost. Zahtjev Udruženja penzionera i Savjeta za praćenje stanja u penzionom fondu je bio da se penzije povećavaju 5%. Međutim, mi u projekciji budžeta za 2017. godinu nismo imali ta sredstva, ali smo svjesni činjenice da u hodu, dakle u tekućoj godini, tražimo način i mogućnost da dođemo do određenih povećanja i to će najvjerovatnije biti 3% sa isplatom oktobarske penzije. Od oktobra, dakle sa isplatom oktobarske penzije, doće do povećanja 3% penzije, a to na godišnjem nivou znači oko 30 miliona maraka.